Ovo su 3 greške koje ljudi rade kad ih bole leđa. Prva je greška da tražiš savršenu dijagnozu. Ljudi često misle, samo da saznam šta mi je i onda će sve biti lakše, sve će onda proći. Ali u stvarnosti nalaz rijetko daje cijelu sliku. Može pokazati promjene, ali ne objašnjava uvijek bol. Fokus bi ti trebao biti na tome kako se krećeš, što možeš napraviti i kako postepeno graditi svoj kapacitet. Druga je greška da izbjegavaš svaki pokret. Kad boli, onda je logično stati. Ali dugoročno izbjegavanje vodi u slabi kapacitet, još veću osjetljivost i još više boli. Tijelu treba kretanje, ali je potrebno pametno doziranje. U zoni gdje gradiš sigurnost, a ne dodatni stres. I treća je greška da radiš vježbe bez konteksta. Ljudi često traže najbolju vježbu za leđa, ali takva univerzalna vježba ne postoji. Ista ta vježba može nekome pomoći, a nekome može i odmoći. Bitno je razumjeti zašto nešto radiš, u kojoj si fazi oporavka i kako to sve uklopiti u jednu širu sliku. Rješenje nije u jednoj vježbi, nego u sustavnom i prilagođenom pristupu.